Općinsko vijeće Travnik danas je održalo svoju 33. redovitu sjednicu samo sa jednom točkom dnevnog reda. Naime, radi se o izmjenama poslovnika o radu općinskog vijeća. Kolegij općinskog vijeća zasjedao je prije tjedan dana gdje smo razmatrali cijelu ovu situaciju koja se događa u cijelom svijetu, državi pa i u našem gradu Travniku, da bi općinsko vijeće moglo nastaviti sa svojim normalnim radom u ovoj situaciji u kojoj se nalazimo. Trebali smo prije svega pristupiti izmjeni poslovnika o radu općinskog vijeća, budući da naš poslovnik nije predvidio ovakve situacije. Stoga u poslovniku su izmijenjena samo dva članka. To je članak koji se odnosi na rad općinskog vijeća, gdje će sad općinsko vijeće svoje redovite tematske i izvanredne sjednice moći održavati putem interneta, to jest online. Drugi članak koji je se mijenjao je također za rad kolegija općinskog vijeća. Tu će se također dodati samo jedna rečenica, od sad znači kolegija općinskog vijeća moće da radi online, to jest putem interneta. Na današnjoj sjednici bilo je nazočno 19 vijećnika, to jest onaj broj koji je potreban da bi se usvojio poslovnika, s tim da bi i ispoštovali naredbu kriznog stožera vezano za javna okupljanja, gdje na jednom mjestu ne može biti više od 20 ljudi. Također u našoj dvorani općinskog vijeća poštovali smo prije svega socijalnu distancu, vodili smo računa o zdravlju svakog našeg vijećnika. Ono što želim također reći, odnosno iskoristiti ovu priliku, jeste da se zahvalim svim našim građanima na njihovoj žrtvi i disciplini koji su pokazali do sada, jer upravo rezultati su vidljivi. Mi do danas nemamo ni jednog zaraženog u našoj općini. Stoga apeliram i pozivam naše građane da i dalje ostanu, znači, doma, ostanu disciplinirani, jer brinući o svom vlastitom zdravlju, brinemo o zdravlju naših bližnjih i brinemo o našoj sredini. Želim se zahvaliti svim našim djelatnicima, kako u primarnoj, tako u sekundarnoj zdravstvenoj zaštiti, našim policajcima, vatrogascima, našim ljudima koji rade u prehrambenim trgovinama, u ljekarnama, također svim našim radnicima koji rade u tvornicama proizvodnje na doprinosu, žrtvu koju daju u ovoj situaciji. Mislim da smo svi sad pozvani, to jest da trebamo pokazati solidarnost, disciplinu kako bi očuvali svoje zdravlje, jer zdravlje čovjeka je najveće bogatstvo i ono najvrijednije što svaki pojedinac od nas ima. Budući evo da se nalazimo u uskršnjem vremenu, želim čestitati Uskrs svim vjernicima katoličke vjeroispovijesti, njihovim obiteljima, da ga provedu u krugu svojih najužih članova obitelji. Također evo želim uputiti čestitke za nadolazeći pravoslavni Uskrs svim vjernicima, čestitati, poželjeti zdravlje, radost i mir u njihovim obiteljima i sa njihovim najbližim.